Pozdrav youtuberi, kada je bio onaj klip kako skinuti i instalirati Photoscape, rekao sam da ću napraviti klip kako da radite u njemu. Evo da počnemo, evo imate, znači dodate neku sliku, možete ovdje preklikniti taj documents i sad tražite tu slike koje imaju downloadsu ili na primjer imate na objektu ovdje, idete foto i dodate neku sliku, izaberete i sada ovdje možda birate kao neke teksture, nešto. Evo vidite. Onda može da bude ovakva slika, crno-bijela. Evo sad povećate kako će da bude. Više crno-bijelo, manje. Ovdje možda je obrćete. Ovdje možete da pravite, da približavate sliku. Evo vidite kako to izgleda. Idete ok. Evo vidite kako sad približeno. Onda ovdje imate neke levele. Ovdje imate kontrase. Kliknete ovdje na high, evo vidite kakav je. Sharpen, evo 13. Vidite kako izgleda. Evo na primjer 10. Ovdje imate, povećavate ove kvalitete i tako dalje. I sad kad povećate idete ok. Možete sliku da povećate, na primjer za YouTube kanal kada stavljate neku sliku, ovdje možete nagledati dimenzije. Vidimo sa 168 idemo na 500. Evo, malo sam prekoračio 600. Idete ok, evo vidite kako se poveća slika, ja sam da je obrnem. Evo, vidite. Sad kao hoćete da vraćate, da bude skroz na stara slika kako što vidite ovdje, idete undo i sve vraćate. Evo dok ne vratite kako je bilo. Ako hoćete naprijed idete redom. Onda ovamo imate, možete dodati ove oblačiće i neke gluposti, ovdje možda birate. I samo hoćemo da dam ovaj, idemo ok. Evo vidimo ruža, možete da je povećavate, da je obrćete. Idemo na X. Evo. I ružu smo uklonili. Evo možete da dodajete još neke oblačiće. Balone i birate tekst, na primjer evo napišite balon i stavite na primjer ovaj tekst. Idete ovdje stavite neku veličinu. Idemo zelena boja, ok, evo, i njega možemo da obrćemo i da radimo šta hoćemo. Da povećamo i smanjujemo. Idemo sada na tekst. Evo, bosanski tutorial, na primjer, ja sam već dodavao kad sam nešto pravio. Ovdje možete isto da povećate veličinu, birate font, boju. I ovdje možda bude vertikalno, ali to vi možete ovdje nagađati. Onda kliknete ok. Evo sada povećavate na primjer tekst. Kako hoćete, možete ga uvrtati. Tako to. Onda možete dodati ove, na primjer kad pravite neki logo. Evo, na primjer izaberete ovdje na 10 size. I evo stavite i vidite kako bude. I sad tu pravite, na primjer, zove vam se neki klan, neko ime i sada ovdje sam napišete, stavite neke maskote. Onda na crop, to ništa, da možete predavi ratio. Onda ovdje možete da, na primjer, ako nećete da se vidi, na primjer, ovo drvo, idete na high i sad samo, evo ako uradite i vidite, ono se ne vidi. Evo, skroz. To se nikako gotovo ne vidi, samo nisam fino to uradio, ali nema veze. Onda možete isto da radite, imate razne opcije. Eto, isprobajte jer da vam pokažem kako da sačuvate sliku. Idete na save, idete save as i na primjer na desktop, evo, desktop, evo, idemo save i to je to. Idemo, sačuvali smo sliku,
Eto, to je to, hvala što gledajte tutorial.